40 dana nakon Uskrsa crkva slavi blagdan Uzašašća Gospodinova ili Spasovo. 40 dana nakon svog Uskrsa Krist se sa svojim opipljivo ljudskim ranama ukazivao svojim učenicima, a potom je u svojoj slavi uzašao svom ocu na nebesa. Ne znači to da je naš spasitelj otputovao negdje daleko izvan naše atmosfere i da je kraljestvo u kojemu je i naš dom u nekom posebnom dijelu svemirskih prostranstava. Nebesa u koje je Isus uzašao simbolički su prikaz naše domovine koji je Krist uzdignut da bi nam tako pokazao pravi životni smjer za sve naraštaje. Svetkovina Uzašašća dokaz je spasa za čitavo čovječanstvo, zato se i zove Spasovo. Ono je prekretnica koja predstavlja prilaz od dijela Kristova na dijelo crkve. Ona označuje svršetak Isusova ukazivanja apostolima, a broj od 40 dana znači ispunjenje svega što je donio za spas čovječanstva. Za ovo vrijeme crkve vridi da je Gospodin otišao od nje, ali još više vridi da je Gospodin u njoj prisutan, da je tu. Uzašašće ne znači da je Krist negdje daleko, naprotiv, baš svojim uzvišenjem ostaje nama blizu. U Evanđelju po Mateju, 28. poglavlje, ovo piše: ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Uzašašće znači da je on sada i kao čovjek uzdignut u božanske sfere, da je sjeo s desna Bogu. Taj biblijski izraz označava da netko ima Božju vlast u rukama. Krist dakle ima vlast nad svima, posebno nad zlom i zlim. On je postao čovjekom da sve naše ljudsko uzme na sebe, a sve Božje da dadne nama te nas uzdigne tamo gdje je On. Recimo još jednom, Isus nas nije ostavio kao siročad, nije otišao na neko bolje mjesto da se makne od naših propusta, lakomstava, bijeda, požuda i razvratnosti, prljaštine naših duša, grijeha koji nas mami. Krist je zauvijek sa nama jer je svojim uskrsnućem i Uzašašćem na nebo to isto nebo kraljestvo Božje donio između nas. Zato mi koji smo kršćani moramo vjerovati u bolje i kada je sve loše. Ne smije nas biti strah pred katastrofama ovog vremena. Iz nekog razloga, nama nepoznatog, živimo neprocjenjiv dar da se zovemo Božjom djecom. Stoga, iz zahvalnosti njemu koji nas je životom obdario, moramo neprestance svojim riječima i djelima svjedočiti radost na koju smo pozvani. I to ne samo krštenima, već svakom stanovniku ovog napaćenog svijeta, jer je Krist na križu razapeo grijehe sviju. I svi smo dionici otkupljenja. Kada su svi slabi, kada se čini da nema izlaza, moramo biti jaki, ne zaboravljajući pritom vjeru koju imamo kao dar duha, a bez koje ne možemo krenuti ni u jednu borbu protiv zla. Zato vježbajmo svoje duše kako nas to zlo nikada ne bi nespremne dočekalo, znajući da nam Krist u svakoj situaciji drži ruku i bira riječi, a pogled usmjerava ka vječnoj domovini, gore, u nebesima, za koje nam je put već pokazao. Samo tako ćemo znat nositi križeve života, a zlo neće ovladati nama. Blagdan Spasova, Isus Krist svojom pobjedom, nam to jamči. Zauvijek.